tehnike duboke koncentracije. Preplavili su me najsnažniji dojmovi s izložbe. Izložba i njezin katalog otkrivaju da su već stari Egipćani radili pivo. Ali za ovu je istragu bitno kad ono dolazi u naše krajeve. A to se dogodilo već u srednjem vijeku, primjerice u Zagrebu u 14. stoljeću. Međutim, veća proizvodnja dolazi nam s njemačkim vojnim jedinicama, koje su se ovdje u 17. stoljeću borile protiv Osmanlija. A zatim, osnivanjima vojne krajine i svojenicima drugih nacionalnosti s područja Habsburgske monarhije, primjerice Česima. Svi su oni voljeli piti pivo, pa su ih uvijek pratili i pivari. Budući da pivo tada još nije moglo dugo trajati i izdržati transport, moralo se proizvoditi na mjesto i tako u nas počinje prva veća proizvodnja, vezana uz vojne jedinice. Uglavnom, kao što to obično biva, našla krpa za krpu. Voljeli oni, pa se svidjelo i nama. A budući da je bilo vezano uz vojničine, nekako nam je ostala ta ideja da je pivo u prvom redu piće za muškarce, i to iz pučkih slojeva. Kolega je našao trgovinu i počeo ispitivati njezine vlasnika. Otvorena je 2004. godine i nudi razne vrste stranog piva, kao i sastojke za pivarsku proizvodnju, ječmeni sladi i hmelj. Naime, trend kućnog kuhanja piva u Hrvatskoj postoji već 10 godina, rekao je vlasnik trgovine. I što je za našu istragu najvažnije, kućni pivari, koji za sebe i svoj užitak kuhaju vlastito pivo, kupuju ovdje. Kolega je imao sreće. Jedan od njih upravo je ušao u trgovinu. Možda je on taj kojeg tražimo. Pa došao sam kupiti slad. Ovo nam je treće kuhanje i treba mi malo preporuke oko mješavina. A šta ste kuhali do sada? Kuhali smo vam Novu Gradišku, Pale Ale i Kessel Crystal. To su nam bile mješavine. Koje pivo bi po vama bilo bolje? Ovo koje samo spravite ili ovo koje kupite u kafiću? Ja to ne bi uopće uspoređio. Prvo i osnovno, svako ko si doma radi svoju vlastitu pivu, uglavnom dobiva nefiltrirano mutno pivo, što bi na svakoj polici nekom potrošaču bilo baš i neprimjereno za kupiti, ajde recimo to tako. A ovako kad si vi doma napravite, vi znate od čega je taj talog. Nije filtrirana, nije bistrena, nema nikakvih procesa na njoj da se očisti, jednostavno je punija, ima jači okus, jaču aromu. To je recimo zgodna stvar od kuhanja piva. Naravno, nije ta piva za napit se ko životinja, to mislim da bi vam teže i palo čak nego da kupujete ovu s polica.